kategoriji mlađe kadetkinje do 51 kilo. Dora Čusak, Sused grad Sokol, treće mjesto. Matea Kauzlavić, Grobnik, treće mjesto. Ira Lambaša, Juraj Dalmatinac, drugo mjesto. Bruna Poger, Kasper, prvo mjesto. Zadnji kružni, Dora Čusak, Sused grad Sokol, treće mjesto. Kako oni imaju godinu? 19. A ne znam. Keši? Viktor Romančuk, molim doći do zapisničkog stola. Gospodin Viktor Romančuk. Ne, možeš pricati, ja isu se dođu. Ja, još pricati. Da. U kategoriji mlađi kadeti do 33 kile. Antonio Večena i Spiritus, treće mjesto. Adrian Klarić, Škorpion, treće mjesto. Samuel Jurgić, Kasper, drugo mjesto. Antonio Lešnjaković, Tigar, Zagreb, prvo mjesto. Drugo mjesto, Mislav Bučak i on prvo mjesto. Thank you.
Srpkinje do 33 kilo. Lena Dinković, Medvedgrad, drugo mjesto. Lucija Jelić, Pantera, prvo mjesto. Kaj sad to? U kategoriji kadeti do 33 kile, David Karabegović, Zagrebačka Dubrava, drugo mjesto, Matej Mihalić, Dugo Selo, prvo mjesto. Thank you.